Evo, od samog početka su jedino hrvatski suverenisti jasno dali do znanja da neće podržati obuku ukrajinske vojske na području Hrvatske, odnosno da ne možemo prihvatiti da se na hrvatskom teritoriju obučava vojska koja je trenutno u ratnom sukobu. Na taj način postajemo legitimni cilj druge strane, odnosno Ruske federacije. Mislim da se ovakvim sigurnosnim rizicima ne možemo izlagati. Hrvatska je daleko od jedne Njemačke, je daleko od jedne Poljske i ne treba se petljati tamo gdje joj nije mjesto. Moramo imati na umu da su saborski zastupnici prisegnuli na Ustav Republike Hrvatske i da smo odgovorni hrvatskim građanima i da moramo se brinuti za sigurnost hrvatskih građana. Znači, mi ne polažemo račune ni Briselu, ni Kijevu, ni Moskvi, ni Beogradu, nego isključivo hrvatskim građanima. I stoga je tu naš stav apsolutno jasan da danas nećemo ovo podržati, a po svemu sudeći, očigledno ni vladajući neće imati potrebitu većinu i ovo danas će biti poraz politike Andreja Plenkovića. Poraz jedne bahate politike, politike gdje se vrijeđaju sve neistomišljenici, da su ruski trabanti, da su rusofili, da su na krivoj strani povijesti, da će baciti na sebe ljagu i na svojih 7 pokoljenja sljedećih 150 godina ukoliko ne budu ovo podržali, to ta politika mora doživjeti svoj poraz i ja vjerujem da će ona danas doživjeti svoj poraz tijekom glasovanja ukoliko uopće na kraju do njega dođe, ukoliko vladajući ne bi povukli znači samu točku sa glasovanja. Mi smo tu apsolutno jasni, znači interes i sigurnost hrvatskog naroda mora biti na prvom mjestu, pomoći Ukrajini da, financijski, humanitarno i sve ostalo, ali ne uvlači se u dodatne sigurnosne rizike. Još jedanput napominjem, evo najbolji vam je primjer, Markov trg već 2 godine ograđen, premijer štiti sebe, štiti svoju sigurnost od kako je bio pokušaj atentata na hrvatsku vladu, a s druge strane izlaže cjelokupno građanstvo s dodatnim sigurnosnim rizicima i što je jednostavno neprihvatljivo. Znači, on ima sad politički problem jer je to očigledno obećao svojim europskim mentorima i nek se on pravda pred njima, mi ga nemamo jer mi račune polažemo hrvatskim građanima. Spomenuli ste moguće povlačenje glasanja o toj odluci i te odluke. Imate li neke informacije da se o tome razmišlja ili? Pa nije neobičajno i ne bi bilo prvi put da ukoliko vladajući ne budu imali dovoljno ruku, da se ne bi i osramotili pred širom javnosti da povuku ovu cijelu točku sa glasovanja, tako da me to ne bi iznenadilo. Hrvoje Zekanović je malo prije sve vas koji ćete glasati protiv te odluke, pa i vas osobno, usporedio sa najvećim i najoglašenijim diktatorima današnjice i optužio vas da izdajete interese Hrvatske. Hrvoje Zekanović je čovjek koji je izgubio svaki politički legitimitet. Čovjek koji je postao nacionalna sprdnja, koji je od Hrvatskog sabora pravi cirkus, i čovjek koji nema politički, ni očigledno nikakav drugi obraz, tako da on jednostavno nije vrijedan spomena. Evo, general će samo s prave strane. Vrlo kratko, dakle, svjedoci smo da je ova ideja o pomoći Ukrajini zapravo kompromitirana u potpunosti, doživjela svoj krah samo iz jednog jedinog razloga što je ministar Grlić Radman, vjerojatno po preporuci samog premijera, krenuo odrađivati određen posao za koji nije bio ovlašten, gdje nisu bile uspostavljene ustavne pretpostavke, jer da bi nudio vojnu pomoć Ukrajini ili bilo kojoj drugoj državi, on je morao to usaglasiti sa predsjednikom države, što nije učinjeno. I bez obzira na takvo stanje koje su ukazivali mi iz oporbe da se Ustav mora poštivati, oni su krenuli, gospodin predsjednik vlade Plenković je krenuo u silovanje procedure saborske i želio je ovaj Sabor pretvoriti u otirač za noge vladajućoj većini, pokušavajući doći pošto poto do te 2/3 na jednoj nemoralnoj razini i zapravo smo pokazali svi zajedno, najveći dio nas, da ne možemo pristati na takve pritiske, ucjene, da budemo taoci jednog sustava bezvlašća i drago mi je da mnogi ljudi, zastupnice, zastupci u ovom Saboru nisu zapravo poklekli, nisu uzeli tu nečasnu ulogu žetona ili
ne znam kakvog nevjerodostojnog političara, nego su se oduprili. Ja se nadam da i oni koji su do sad rekli da će biti za, možda i oni odustanu. Jer vide da smo uvučeni, da smo pokušano je bilo da nas uvuku u jedan moralni glib iz kojeg se mnogi ne bi izvukli za cijelo vrijeme mandata, a moguće i u budućnosti. Gospodine Sačiću, vezano za plaće dužnosnicima, jučerašnja odluka vlade ipak nema povišnica, je li to neugodno iznenađenje za vas? Nije neugodno iznenađenje, zapravo nekako u dnu svog promišljanja sam i očekivao da bi vlada i Andrej Plenković, kad su suočeni s tim da su izgubili ovdje legitimnost i većinu od tih 101 glas, da bi iz osvete mogli taj potez povući, što smatram da je dobro, neka su to napravili i nedopustivo mi je uopće razmišljati o tome i dozvoljavati da mi saborski zastupnici sebi povećavamo plaće, nije to u skladu sa moralom, a s druge strane nas su profesori, medicinske sestre ovdje, jučer smo vidjeli invalidi, civilni invalidi, čitav niz socijalno ugroženi, siromašni ljudi koji prije nas trebaju biti zapravo zadovoljeni u svojim primanjima, prema tome neka nas stavi u zadnji red ili odgodi, a onima kojima najviše treba, osobito sad prilikom uvođenja eura, hrvatskoj sirotini, njima treba pomoći, neka sve naše novce njima preusmjeri. I to je s te strane dobar potez, ako je to motivacija petica, ali ako je motivacija da nam se osveti što mu nećemo dati 101 glas, onda je to nula. Vezano za inflaciju, evo, objavljena je stopa za studeni 13,5%, čini se da evo to nezaustavljivo raste, jesu li potezi i mjere vlade u tom pitanju dovoljne? Što se tiče inflacije, ona je dobrim dijelom naravno uzrokovana ovim vanjskim faktorima, ali bojim se s tako dobrim dijelom i prelaskom na euro, jer mnogi trgovci ovdje love u mutnom i imamo evo opet rekordnu stopu inflacije, ono što je najgore, čak 20% imamo inflaciju prehrambenih proizvoda i bezalkoholnog pića, znači ono je robe koja se najviše troši među hrvatskim građanima, pa se pitam kome je plaća u zadnjih godinu dana ili pak mirovina porasla za 20%. Još gore će biti, bojim se, u prvom i drugom mjesecu nakon prelaska na eurozonu, jer će tada svi oni proizvodi i to stvarno trebamo svi zapamtiti, koji su danas na policama 15,20 eura, 15,30 eura, bi zaokružili na 15,99, 16,99, znači naprema gore, što će biti dodatni udar na hrvatske građane. Dobrim dijelom ova inflacija je uzrokovana upravo i prelaskom na eurozonu, jer su mnogi lovili u mutnom i tu smo napominjali stalno da kao niti jedna država ne ulazimo u ovako teškom financijskom, ekonomskom, energetskom razdoblju u eurozonu. Znači, bojim se da će se na kraju sve to dodatno obiti hrvatskim građanima i da će mnogi oni koji su glasovali za uvođenje eura plakati vrlo brzo za hrvatskom kunom, a da će najviše to građani osjetiti na svojim džepovima i mislim da će se morati još dodatne mjere ili bar te mjere dodatno produžiti još koji mjesec dok se ova situacija ne stabilizira. Što se tiče sutrašnje utakmice, očekivanja i hoćete li ići na Doček? Ja ću najvjerojatnije biti u Vukovaru, tamo pogledati utakmicu sad za Doček, nisam siguran hoće li dolaziti, kolege koji su tu bliže će sigurno biti, a očekujemo pobjedu, ali i da ne dođe do pobjede, trebamo biti ponosni, bez obzira na sve, trebamo biti ponosni naše dečke. Pa gledajte, što se nas tiče i većine nas, za nas je hrvatska reprezentacija bila u finalu i pobjedila. Pobjedili smo Brazil, a što se tiče osobnog odnosa, najvažnije u cijeloj priči, da smo sve izgubili, glavno smo Kanađane pobjedili. Oni su nas uvrijedili, mi smo njih sportski pobjedili i oni su za nas prvaci, samo da nas sretno stignu kući. Hvala lijepo.